Moje ime je Balint Varga, ja sam regionalni voditelj za ovu našu regiju Skyway, tako da ćete danas od mene čuti informacije vezano o Skywayu, o poslovnoj mogućnosti, mogućnosti investiranja, mogućnosti zarade, znači sve ono što je najbitnije. Ja sam preko 23 godine u mrežnom marketingu i uvijek kada čujem neki posao, volim čuti čime se tvrtka bavi, koliko je dugo, tako da sam i za Skyway isto tako potražio nove informacije. Inače sam prvi put čuo ove godine o Skywayu, negdje krajem 4. mjeseca i tada sam Skyway smatrao samo kao jedna mogućnost investicije, međutim nakon nekoliko mjeseci sam uvidio da je to jedan ogroman projekat koji može biti veliki, odnosno i najveći svjetski projekat što se tiče tehnologije transporta. Dakle, radi se o jednom novom transportnom sistemu. Gospodin Junicki, to je ovaj gospodin sa desne strane koji ne drži mikrofon, je prije 38 godina osmislio jednu ideju o novom transportu. Već tada je bilo problema, pogotovo u gradovima, gdje se zagušuje promet. I zašto 38 godina? Zato što je i sa drugim takim prometom, kao na primjer željeznički promet i cestovni promet automobila, prije pojave prvih vozila se već neki izumi su već bili pripremljeni i gotovi i razmišljalo se i preko 50 godina. Skyway sistem ima nekoliko patenata, nekoliko potpuno novih tehnologija i rješenja koje ću vam ja danas i pokazati. Radi se o jednom sistemu koji je potpuno neovisan o svim drugim transportnim sistemima. Na taj način ne zagušuje se promet i stiže se sa jedne točke do druge krajnje točke uz veoma veliku sigurnost i veoma malo vremena u odnosu na sve ostale, pa čak i na zračni promet. Što je, kako je osmislio gospodin Junicki? Pa on je prvenstveno prije nekoliko godina i sam investirao preko 300 miliona dolara vlastitog uloga, međutim ispostavilo se da za jedan tako ogroman projekat nije to dovoljno. I oni su osnovali jedan holding gdje su izdali 60 milijardi dionica i podijelili ovaj projekat u 15 različitih faza. Mi se danas nalazimo već u 8. fazi, a krajem sljedeće godine, znači krajem 2017. Bi trebali ući u 15. fazu kada je i zvanični izlazak na burzu, točnije na tri burze, Tokio, New York i London. Ono što se dogodilo u ovoj fazi, u 7. fazi, to je bilo u planu da se pripremi jedan sajam i zato je odlična prilika bila Berlinski sajam gdje su oni predstavili svoja dva vozila. To je ovaj Unibike, o čemu ćemo malo kasnije, i Unibus. Unibike je za dvije osobe, a Unibus je za 14 osoba. Pošto sam se ja zainteresirao za Skyway, ja sam posjetio taj sajam, bio sam 3 dana u Berlinu, tako da se i sam uvjerim u sve to, da li je to stvarno, da li to funkcionira i da li da slučajno nije to nešto izmišljeno ili nešto samo na papiru, nekakav plan. Samo da vidimo, da vidite da sam i ja bio tamo. Sjedio sam u tom vozilu
Isprobao sam, to je bio, znači to je pravo vozilo koje je danas već postavljeno u Ekotehno parku. Što je bilo bitno da se ovaj projekat pokrene? Znači, osim nedostataka sredstava koje su riješili sa dionicama, od tih 60 milijardi dionica, danas je već preko 30 milijardi prodano. Svaki onaj koji kupi kod nas dionice može to vidjeti na svom certifikatu kada kreira certifikat, točno koliko je broj. Moja prva dionica koju sam kupio krajem 4. mjeseca je bilo na 10 milijardi, a sada ja mislim da je negdje 35 milijardi, ako se ne varam, nisam toliko gledao. Bilo je potrebno, osim prototipa, osim ovoga prikazivanja na velikom sajmu u Berlinu, inače je 120 učesnika bilo iz čitavog svijeta, iz 80 zemalja, i 145.000 ljudi je posjetilo ovaj sajam, a ne moram reći da je jedino Skyway predstavio potpuno novu tehnologiju prometa. Ostali bilo je i hrvatskih predstavnika, Končar je bio tamo sa svojim vlakom, bio je Siemens, bili su znači svi ostali, znači to je bio sajam željeznice. Predstavljali su, ne znam, Wi-Fi u vozilu ili nova sjedala, ili su predstavili, ne znam, novi amortizer ili znači nešto tako malo. A u Skywayu su predstavili potpuno, znači, nešto revolucionarno, nešto novo što se do sada nije moglo ni zamisliti. Nakon Berlinskog sajma, to je bila 7. faza, sada smo u 8. fazi. Plan je bio da se završi Ekotehno park koji je započet krajem prošle godine i 27.11. ove godine će biti službeno otvaranje Ekotehno parka u okolici Minska u Bjelorusiji, gdje će svaki posjetitelj moći uživo sjesti u ova vozila i na pravim tračnicama se provozati, isprobati, vidjeti, slikati, znači uvjeriti se u mobilnost i u sigurnost ovih vozila. Ekotehno park je bio u planu da se završi taj dio i sada su već prve probne vožnje ovih dana i obavljene. Tako da nađemo jednu sliku. Tako da svako ko bude došao tamo 27. moći će znači isprobati dva vozila, znači Unibus sa 14, to je kao zamjena za tramvaj, i Unibike za dvije osobe. To će biti vozilo više ovako za relaksaciju, ali i povezivat će znači neka mjesta gdje neće toliko putnika biti. Zatim teretni promet će biti predstavljen tamo negdje, plan je do 3. mjeseca 2017. Međutim, gospodin Junicki u jednom YouTube videu prije nekoliko dana objavio da će otprilike za mjesec dana ranije biti predviđeno znači završetak. I ono što je najinteresantnije, to je brza pruga, znači to je vlak koji će putovati brzinom od 500 km na sat. Ovdje će biti znači produžetak još 15 km. To bi isto do 3. mjeseca trebalo biti završeno. Svaki investitor koji je kupio dionice u vrijednosti od 5.000 dolara ili više će imati zasađeno jedno stablo ili jabuke ili nekog drugog drveta u znak zahvalnosti što je pomogao ovom fantastičnom projektu. Pa evo, ja bih pustio jedan kratak video o ovom Ekotehno parku da vidite, samo da ga nađem. Ako ga uspijemo pokrenuti.
Unibike. Evo ga. Izgleda da neće. Dobro. Zadnji put je išao, morat ćemo ponovo, odmah ćemo ga i maknuti. Svaki koji kupi dionice u Skywayu dobiva jedan certifikat i onome što sam govorio, evo ovo je 26. april ili travanj, znači gdje sam ja kupio svojih prvih 795 dionica, znači od 10 milijardi pa na više. Još sam htio reći za Eko Technopark, sada 27.11. će biti posjete iz 10 važnih zemalja za Skyway. Prvenstveno je to Australija koja je napravila predugovor za 80 milijardi dolara vrijednosti izgradnje, zatim Indija sa kojom se sada pregovara, Ujedinjeni Arapski Emirati, točnije u Dubaju će biti gradnja, zatim Rusija, Tanzanija je sada bila prije dva tjedna delegacija u Minsku, političari i investitori iz čitavog svijeta će znači posjetiti Minsk da se sami uvjere znači, da je to funkcionira. Zato je ovaj Eko Technopark, on će uvijek biti otvoren i slobodan ulaz za sve posjetitelje, ali u grupama od 10 do 15 ljudi, znači uz dogovor svako od nas, mi iz Hrvatske, ne znam, Srbije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Mađarske, moći ćemo ići tamo i posjetiti znači, taj park. Zatim, bio sam i na velikom svjetskom kongresu u Rigi prije nekoliko tjedana u Latviji. Ovo je jedna veća skupina investitora i članova. Prvi dan nas je bilo 250, a drugi dan je bilo rezervirano samo za voditelje regija, gdje nas je bilo 80-ak, inače 160 regija trenutno u svijetu, koja je zastupljena u Skywayu. Ja sam predstavljao Hrvatsku u ovoj, znači za ovu našu regiju. Bio sam jedini predstavnik tamo. Tamo smo dobili informacije iz prve ruke koju je organizirala gospođa Ineta. Inače ona je organizator znači marketinga i svih ovih seminara u Skywayu, a bilo je predstavnika 10-ak ljudi iz Skywaya. Dakle, hoću reći da sam osobno išao uvjeriti se i na sajam i u Rigu prvom prilikom kada budem mogao ići u Minsk, možda neću ni ići sam, ćemo vidjeti Eko Technopark, ovaj put ja nažalost neću moći ići, ali ćemo tamo dobiti informacije od ostalih ljudi. Koja su rješenja transporta? Pa imamo vozila koja idu do brzine 500 km, znači panoramski krov i trenutno najveća brzina. Međutim, sada se već radi na novoj brzini do 800 km na sat, koja će biti predstavljena do sljedeće 3 godine. Ovo do 500 km na sat će se dobiti homologacija, najvjerojatnije sada već početkom 12. mjeseca, a za brzine do 800 km nadaju se da će dobiti homologaciju u sljedeće 2-3 godine, tako da će da imamo još jedan projekt za blisku budućnost. Zatim imamo gradske
gradske prijevoze koji idu do 150 km na sat, imamo povezivanje stambenih zgrada. Tu je najviše Dubai zainteresiran da poveže svoje otoke. I mogućnosti koje gdje, na tim mjestima gdje je jako nezgodno, znači transportiranje prvenstveno znači i putnika, a i robe koja je isto jako problematično za prijevoz određenih ruda na otocima i nešto slično, jel? Što se tiče transport robe, 6 tona u sekundi, a istovar je 30 sekundi i tračni prijevoz koji je jako, znači, odnosno trenutno najbrži. Unibike prva etapa će biti sagrađena u gradu Adelaide i taj projekat je pokrenut, dobiveni su već sve dozvole, znači samo se čeka homologacija i u Australiji očekujemo izgradnju odmah nakon homologacije, znači možda 12. mjesec ove godine ili prvi mjesec sljedeće godine se ćemo već moći očekivati. Još samo da kažem da za ova vozila do 500 km na sat su u Sankt Petersburgu vršena testiranja i CX, znači otpor zraka je 0,05. Da je to isto vozilo na čvrstoj podlozi na zemlji, bilo bi 0,20 otpor zraka. Tako da je to isto jedna tehnologija koja je važna u Skywayu. Ovo je kotač koji sam ja uživo uslikao u Berlinu i možda nije najbolje okrenut, ali taj kotač znači je ujedno i elektromotor koji pokreće znači ova vozila. Na ovoj slici možete vidjeti kotač zajedno sa hur šinom, znači elektromotor, a ova sa strane, to je napravljeno iz sigurnosti, znači da ne može nikako iskočiti iz tračnica, već godinama se testiraju i ovi kotači i to je, znači nije to sada od danas do sutra napravljeno. Ovdje isto možete vidjeti, znači taj tip kotača. Još malo jedna slika u hur šini. Može se vidjeti da su ove šine sasvim drugačije, različite od klasičnih koje možemo vidjeti na klasičnoj željeznici ili tramvajskoj pruzi. Ovdje između je specijalna vrsta betona i ovdje su čelične šipke. Rok trajnosti ovih tračnica je predviđeno za 100 godina. Znači kada se jednom postavi uz normalno održavanje 100 godina se oni ne bi trebali mijenjati. Postoje jako puno znanstvenih studija. Ako netko želi se više informirati, ima i na našoj web stranici, a i možemo skinuti i poslati tako da se dobije znači jedna kompletna informacija o svemu tome. Što se tiče marketinga i mogućnosti u evo samo sa ovom njihovom, jako im je dobra webinar sala, ali još uvijek se trebam malo snalaziti. Evo, da vidimo koji će diskont sada otvoriti. Dobro, super. Mi kada napravimo registraciju Skyway, svakome je besplatna registracija, svatko još uvijek dobije 100 besplatnih dionica koje će moći iskoristiti ako u roku 30 dana kupi neki od paketa. Ova dva
paketa su namijenjena Evo, ja sam se vratio. Da li me sada čujete? Ja se ispričavam, internet mi je izbacio. Ja me neko čuje? Čuje me Vinko, odlično. I Nikica. Evo, dakle... ok, super. Dakle, evo, kratko ću ponoviti. Znači, paketi dionica za... djecu, znači do 18 godina, imamo pravo kada se registriramo kupiti djeci student paket koji se plaća 9 mjeseci po 150 dolara, nosi 194 tisuće dionica. Ako platimo dvije rate u roku 24 sata, tada ćemo dobiti još dodatni bonus od 68 tisuća i još 8000 akcija za djecu, znači ukupno 270.000 dionica. Vi raspolažete sa tim dionicama dok dijete ne napuni 18 godina, onda se automatski prepisuje na dijete i onda on raspolaže. To je bilo pitanje. Tako vrijedi ovaj manji paket koji je isto 9 mjeseci 65 dolara i sa akcijama iznosi 108.028 dionica. Zatim imamo dionice koje su 500 dolara mjesečno na 10 mjeseci, dobiva se 1.150.000 dionica. Zatim 1.000 dolara mjesečno 2.550.000 dionica, zatim 2.500 dolara mjesečno 6.625.000 i ovaj od 5.000 mjesečno najveći, znači 14 miliona dionica. Dionice koje kod nas ljudi najčešće kupuju, to su ove također takozvani installment koji se plaćaju na rate. Znači imamo startni paket od 25 dolara, 10 mjeseci, nosi sa ako platite isto vrijedi, znači dvije rate tko plati u roku 24 sata, to je najbolje obaviti prve dvije rate, onda ste mirni, pozelenilo vam je i onda dobijete na kraju otplate 27.500 dionica. Svatko može platiti rate i odjednom, samo pojedinačno, ili može svaki mjesec, znači po 25 dolara, tako vrijedi i za ostale. Senior paket koji se plaća 8 mjeseci po 50 dolara, nosi 48.000 dionica, steady je 10 mjeseci 100 dolara, iznosi 190.000 dionica. Zatim business paket 200 dolara mjesečno 10 mjeseci, iznosi 378.000 dionica. I moram reći da je ovo jedan od češćih paketa koji ljudi uzimaju. Zatim business start, on je 300 dolara mjesečno,
ali samo 2 mjeseca i iznosi 99.000 dionica. Ovaj diskont kit smo vidjeli. I ovdje imamo, to je isto i to smo također vidjeli. Znači, rekli smo za dionice koje se otplate, da li kupujete na rat ili odjednom, na kraju se treba kreirati jedan certifikat. Da bi dobili certifikat, potrebno je postaviti na web stranicu kopiju osobne iskaznice ili putovnice i jedan račun od režija, struja, voda, plin ili izvod iz banke, tako da se vidi da ste vi stvarna osoba i na vaše ime će se kreirati certifikat kojega vi možete isprintati, snimiti u PDF-u ili ako želite možete i potražiti od kompanije da vam pošalje poštom službeno, onda ćete samo trebati platiti dodatne troškove. Još bi se samo vratio na ove pakete. Mi se sada nalazimo u osmoj fazi. Ovo su znači diskonti za osmu fazu. Kada je kompanija izdala dionice 2014. godine, tada je 1 dolar vrijedio diskont 1500, a danas je prosjek diskonta negdje 210-250. U 12. mjesecu ulazimo u 9. fazu i tada će se diskont smanjiti. Da bi kraj sljedeće godine diskont pao na neki između 20 i 40. Dakle, svaka dva mjeseca u prosjeku 25% za isti novac dobivate manji broj dionica. Na taj način, oni koji su prvi vjerovali dok je to bilo na papiru, dok nije bilo još ni prototipa, oni su imali najveći diskont, naravno i najveći rizik. Kako se približavamo cilju, tako mi svaki put, svaka dva mjeseca se smanjuje vaš rizik. Naravno, ja uvijek volim naglasiti, nemojte sav svoj novac investirati, investirajte onoliko koliko vi smatrate da možete podnijeti. Uvijek možete kupiti dodatne pakete, znači naravno pred zamjenom diskonta zadnjih 7 dana je uvijek najveća gužva. Recimo diskont kad je bio 6 na 7 je bilo jako zagušeno, a sada sa 7 na 8 je bilo 6 puta više prodanih dionica, znači veće vrijednosti. Ove dionice koje mi kupujemo su osnivačke dionice i mi ćemo na njih imati dividendu iz svih ciljanih projekata. Što to znači? Ako sada Australija krene sa svojim programom i počne se gradnja, znači i počet će se dobivati neka dobit. Ovo su, da vidim, ja možda malo povećati. Ovo su samo neki od projekata koji su za Australiju pripremljeni. Evo ovo što sam spominjao, Adelaide, ali ima tu još. To su u kilometrima, u australskim dolarima, eurima i u ruskim rubljima. Kako bude firma dobivala dobit, tako će se isplaćivati i dividenda. Svi vi koji ste kupili do sada dionice, već sljedeće godine možete ostvariti dobit na dividendi. Dakle, početkom 2018. ćete imati isplatu za dionice, isplate dividende. A već od 2018. do 2020. će biti prave dividende, znači normalne. E sad, koji će to postotak biti, da li će biti 3%, 4% ili koliko, ako bude 1% i to će značiti znači puno. Nisam spomenuo da kada budu izlazili van na burzu, a to će biti ili kraj sljedeće godine ili početak 2018. Ići će se sa cijenom dionica od 1 dolara.
To znači da ako ste sada kupili, ne znam, biznis paket, platili ste ga 1800 dolara, ta vrijednost će danom izlaska na burzi, to već piše u back officeu, dakle to ne govorim ja, nego tako je naznačeno, ići će 1 dolar jedna dionica, znači vaše dionice bi trebale vrijediti 378 tisuća dionica. Mi smo tu bili obazrivi pa smo rekli neka vrijedi 10 centi, to je još uvijek 37.800 dolara, što je jako dobra i nevjerojatna dobit. Međutim, poslije ekotehnoparka, predstavljanja i dobivanja homologacije, očekuje se jedan veliki rast prodaja puno dionica, a kada diskont dođe na 20 do 40, oni predviđaju da će veliki investitori koji će investirati po desetke ili možda i 100 miliona dolara, pokupovat će ostatak dionica i pokupovat će od nas koji želimo prodati. Jer mi već šestom mjesecu sljedeće godine imamo pravo prodati naše dionice, preko firme će to ići, dakle po onim diskontnim cijenama, znači da će svi biti u dobitku, ko je kupio previše ili ne želi riskirati dalje, moći će izvaditi. E tada će kupiti veliki investitori te dionice jer oni idu sa minimalnim rizikom. Ja da imam 20 miliona vjerojatno bi ja tako razmišljao, jel? Tako da svako ima pravo na to. Još bih rekao za dionice, ako u roku od 3 godine od dana isplate dionice kreiranja certifikata, vi niste zadovoljni sa dividendom, niste dividenda je bila manja od vaših očekivanja, vi možete prodati vaše dionice tvrtki koja će ih otkupiti. Inače, tvrtka je osigurala 300 miliona dolara vrijednost dionica, znači od tog fonda će vama isplatiti plus 3% godišnje kamate. Dakle, dosta širokogrudno i jako vjeruju u svoje dionice i u ovaj projekat koji očekuju da će trajati ne samo za našu djecu i unuke, nego i praunuke. I gospodin Junicki je više puta spomenuo da nitko od nas neće željeti prodati dionice, jer ako se jednom pojave na burzi sa jednim dolarom, tko zna što može biti preko noći, da li će biti 2 dolara ili 25, to ne možemo znati. Može biti i 50 centi, jel? Znači svašta se može očekivati. Sa jednim jedinim projektom oni već mogu izaći na burzu, ali oni očekuju između 3 i 4 projekta koja će biti sljedeće godine pokrenuta, tako da ja isto vjerujem da će ova tvrtka raditi jako, jako dugoročno, jer kao što se i na sajmu u Berlinu, pa bio je još, nisam rekao, jedan sajam u Minsku, gdje je bio predstavnik Japana, ministar vanjskih poslova, i on je također isto bio jako zainteresiran. Znači kako svijet sada sve više i više vidi ovaj projekat i sad kad se na ekotehnoparku budu mogli provozati ljudi sa time, vidjet će da je to stvaran, opipljiv, znači realan projekt koji može jako dobro funkcionirati. Da ne kažem koliko će se uštediti na vremenu, jer oni su baš računali u Moskvi treba negdje oko sat do sat i 20 minuta da se iz jednog kraja grada prijeđe na drugi kraj grada ako nema špice. A sa jednim unibusom se to prijeđe za 10 do 15 minuta. Mogu se čak i 4 spojiti pa imamo 52 mjesta. Na taj način nema ograničenja, tračni prijevoz i stvarno će to biti nešto fantastično. Sad bih još nešto rekao o
marketingu, samo da vidimo, nije na početku, o Skyway-u. Vrlo je jednostavan marketing plan. Ispričavam se. Znači imamo šest poslovnih nivoa: partner, konzultant, lider, master, ekspert i top ekspert. Prvi top ekspert je sada bio predstavljen, to je naš viši sponzor iz Slovačke. On je Štefan Bođar, on je postigao taj nivo i on je trenutno znači najuspješniji u Skyway-u. Svaki od vas koji se registrira besplatno već dobija znači status partnera, ima pravo, bez da je čak i investirao, jel? Ali to ima pravo samo 30 dana, dobivati proviziju ako nekoga uvede u ovaj program. Znači na prvu liniju svaki investitor, ako recimo investira 100 dolara, vi dobivate na njega 15%, znači 15 dolara je na vašem računu. U drugoj liniji Unilevel je bonus, dobivate 4%, treća linija 2 i četvrta linija dobivate 1%. Nema ovdje mjesečne aktivacije. Ako ste jednom uzeli jedan paket, investirali, pa čak i oni minimalnih jednokratnih 15 dolara, to nisam ni spomenuo, vi ste znači partner i ostajete na tom nivou i uvijek dobivate proviziju. Ako ste vi konzultant, znači investirali ste 100 dolara, imate dvije osobe sa 100 dolara investicije, vi dobivate na prvu liniju 15%, na drugu 5, na treću 3, na četvrtu 2 i na petu liniju 1%. Ovdje nemamo dnevnih, tjednih, mjesečnih, godišnjih bonusa, ovdje se bonusi računaju instantno. Znači, ako je vaš suradnik ili investitor investirao svojih 100 dolara unutra, vi ćete za jednu ili dvije minute ili možda odmah trenutno dobiti vašu proviziju koja vam je odmah na raspolaganju. Tu proviziju možete isplatiti van na svoju banku ili ADV cash račun ili neki drugi procesor ili Bitcoin, već to vam odgovara, a možete i kupiti sebi neki paket ili ostaviti sa strane pa skupiti za veći paket ili za vašu mjesečnu ratu. Kao lider imate pravo čak do šeste dubine. Za lidera trebate imati vi vlastite investicije 200 i tri direktne osobe sa 200 dolara. Znači, prva linija 15%, druga 7, treća 5, četvrta 3, peta dubina 2% i šesta dubina 1%. Vi kao lider ostvarujete i dodatnih 15% share bonusa, znači bonusa kojeg možete iskoristiti samo za kupnju dionica. To je jedan ekstra bonus. Da bi postigli sljedeći nivo master, trebate imati vlastite investicije 1000 dolara i imati tri lidera u direktnoj liniji. Kao master imate pravo čak do 9 razina, znači 15, 7, 5, 4, 3, 1, 0,5, 0,5, 0,5 do 9. dubine. Ako radite aktivno ovaj posao, vjerujem da će vam trebati možda 2, 3, 4 mjeseca da i imate suradnike u 9. dubini. Ja ih iskreno još nemam. Zatim ekspert. Kao ekspert trebate imati tri mastera, vlastite investicije 5000 dolara, na prvu liniju imate 16%, pa 7, 5, 4, 3, 1 i onda od 7. do 9. razine 0,5 i od 10. do čak 20. dubine 0,2%. Zatim top ekspert ima tri eksperta i do 24. razine dobivate bonus. Kako taj bonus izgleda? Pa
Svaki vaš suradnik koji vam iz bilo koje dubine, znači do 24. dubine, kada kupi neki paket, vi dobivate SMS poruku i dobivate e-mail da vam je taj suradnik Pero Perić investirao 100 dolara i vi ste dobili, na primjer, u šestoj dubini 1 dolar. Kod Štefana sam gledao, on dobiva između 60 i 80 SMS poruka i pitao sam ga, pa jel te ne nerviraju te poruke? Ne, kaže, te poruke me nikada neće nervirati. Tako da na taj način uvijek imate uvida, naravno u back officeu ili na vašem tabletu, mobitelu, kompjuteru, uvijek možete vidjeti, provjeriti kako stojite i kako ste dobili. Ova tablica je samo, znači, skraćeno do kojeg levela, kojeg nivoa dobivate proviziju. Ekstra proviziju dobivate na aktivnost. Na taj način, ako ste imali 5 investicija u vašoj prvoj liniji, znači jedan vaš suradnik je, ne znam, uplatio 3 rate i imali ste još 2 suradnika koji su uplatili još svaki po jedan paket. Ako ste imali, znači, 5 paketa, 5 rata, svaki se računa, čak i onaj najmanji od 25 dolara ili od 15, vi dobijate na onih 15% još 1%, znači ukupno 16%. Ako ste imali 10 takvih u mjesec dana, znači to se uvijek briše od 1. do 31. tada dobijate još 2% ili do 20. dobijate 3%, znači ukupno 18%. To možete riješiti na drugi način. Ako želite povećati taj svoj ulog ili znate da će vam neko više investirati, otvorite na vašu djecu, ženu, muža, na nekoga jedan paket od 25 dolara, platite mu 10 rata i vi ste već na ovih 17%. Odmah ćete dobiti proviziju na svih 250 dolara 17%, tako da vas tih 250 dolara košta i puno manje, a negdje, neka vam uđe na 11. mjestu neki veći investitor, znači nije isto dobiti 17 ili 15%. Isto tako možete natjerati i na 20%, odnosno na 20 prodaja, ne znam, možda neki drugi paket, ili ako se potrudite pa imate više investicija. Ja osobno sam isto iskoristio tu tehniku u Slovačkoj i Češkoj, koji su najbolji, najuspješniji u čitavom svijetu. Oni od početka svakome sugeriraju i oni imaju najviše prometa. Tako da je to, evo, jedna sitnica koja... Ovo je isto tako, ovo su primjeri bonusa koje možemo, znači, isto vidjeti. Evo, ja ću sada da malo odmorim moje grlo, pošto sam cijeli dan bio vani, samo pustiti kratko jedan video, ako će se pokrenuti. Ako neće, ne znam zašto ovi YouTube videi ne idu danas. Ništa, nema odmora. Idemo dalje. Ono što sam još htio reći, da posao sa Skyway-em, iz vlastitog iskustva ovih nekoliko mjeseci rada, prvenstveno sam ponudio, pokazao svojim najbližim suradnicima, prijateljima, kasnije sam sa nekim drugim ljudima razgovarao. Znači, nismo toliko puno vremena ulagali u marketingu, reklame ovoga posla, ali sa ljudima sa kojima razgovaramo, jednostavno svima se sviđa ovaj program i ako ništa drugo, uzmu jedan, dva paketa sebi za probu, da bi vidjeli kako će to izgledati, ali onda kasnije niko od nas ne može šutjeti i svako želi dobro i drugima, tako da i razgovaramo sa drugim ljudima i
Evo, našao sam još Inotrans paket. Tako da ne možemo jednu dobru stvar ne reći drugim ljudima, jel, oko nas. Inotrans paket je 1000 dolara, odjednom se plaća, dobija se 150.000 dionica. Ako ga drugi put platite, tada će vam firma dati 200.000, a treći put dobijate 250.000 dionica. Znači, to je isto zgodni jedan paket kojega si možete, znači, kupiti. A ovo su automobili, to smo vidjeli. Pa evo, možda sam malo i par minuta i produžio. Ako netko ima nekih pitanja, najvažnije informacije su evo iz Minska da je u ekotehnoparku su završeni radovi i već su se vozila testirala. Tako da, unatoč jako velikoj hladnoći, imali su i snijega više dana, ali opet uspjeli su sve, znači, odraditi. Jel imamo možda neko pitanje? I to smo vidjeli. Evo, ovo je taj transportni promet za čega je Rusija najviše zainteresirana. Tako da bit će tu projekata koji će biti pokrenuti sljedeće godine. Često me ljudi znaju pitati, joj, je moguće da će biti toliko, pa rekao, ako ti je veliki diskont, sačekaj kad bude 1:20, bit će kraće vrijeme, bit će manji rizik. Tako da si svako može odrediti kada želi kupiti. Preko kojih računa se ovo može kupiti, pita Vinko. Pa mi iz Hrvatske možemo uplatiti na nekoliko načina. Ja ću ovaj tjedan pripremiti, nadam se, što više materijala na hrvatskom za pomoć oko registracije, to već imamo, znači oko uplata. Direktno preko banke možete isto uplatiti. Znači, kada se registrirate prvo u Skyway-u, verificirate svoj račun putem mobitela, tada možete ići na banking, depozit, upišete iznos koji želite, izaberete način plaćanja SWIFT, znači devizna doznaka u inozemstvo, tada vam se traže vaši podaci i dobijete jedan PDF dokument koji možete uvijek isprintati, to je kao jedan predračun sa kojim idete u banku ili plaćate net bankingom i direktno, trenutno im je banka u Dubaju, napravite deviznu doznaku. Otprilike 5 dana se čeka da novac sjeda. Drugi bolji način za nas, pošto mi još ne možemo sa Master i Visa karticama, ako netko baš želi, može dati neke podatke, 4 zadnje znamenke svoje kartice, ime, prezime, email adresu i telefonski broj, i tada ručno Rusi unesu, onda možete sa vašom karticom isto plaćati. Ali možete plaćati Bitcoinom, možete OKPayom, Perfect Moneyem, ima još 3-4 drugih procesora, ali ADV Cash je trenutno za Hrvatsku najoptimalnije. Otvorite si račun u ADV Cashu, verificirate ga, obično u roku 24 sata vam verificiraju račun i onda uplaćujete novac na ADV Cash. To je procesor u vlasništvu Master kartice sa sjedištem na Malti, ali račun imaju u Češkoj. Tako da vi kada uplaćujete, na primjer iz Hrvatske, prosječno 2 dana treba da sjedne novac na ADV Cash, a iz ADV Casha u Skyway je besplatno i u trenu, znači za minutu, vam je novac dostupan.
U ADV Cashu možete naručiti svoju master karticu, inače košta 15 dolara, ali ako naručite u prvih 7 dana, onda košta za vas samo 5 dolara i dostave vam na vašu kućnu adresu u 10-11 dana. Znači, ko ima ADV Cash može odmah to koristiti. Ja ću staviti na Facebook grupu link od ADV Cash-a, pa ko bude htio može se besplatno i registrirati. Vrlo je jednostavna registracija. Ako ste radili bilo koju registraciju, otvaranje Gmaila na Googleu je 10 puta kompliciranije. Čak i Skyway predlaže svima ADV Cash. Jako brz, pouzdan procesor. Kad sam bio u Rigi, pitao sam i za neke druge mogućnosti plaćanja, ali rekli su da za sada, znači, putem banke, ADV Cash-a i ovih procesora, znači PayPal im je htio uzeti 11%, pa nisu s njima dogovarali. Jako velika provizija. A oni ne žele da sada nama 11% novca ode na proviziju, jel? Dobro, evo, ja bih vam se zahvalio što ste slušali i ovaj webinar je snimljen. Prva dva webinara koja sam održao imamo već link, a za prošli i ovaj današnji, čim dobijemo link, ću postaviti, tako da možete iskoristiti. Evo, ja vam se zahvaljujem na pozornosti, želim vam jedan uspješan tjedan. Samo ću još reći, kada budu se prodale ove dionice, bit će ciljane dionice, primjerice Australija ili možda Dubaj, ako oni ne budu sami željeli investirati. Znači, moći ćemo raditi u sljedećih 5-10 godina, znači isto na ovom projektu. Evo, hvala lijepo, želim vam puno uspjeha i doviđenja.